Dobro jutro, ja sam Tina, po cijeli dan istražujem, pužem, gledam, dodirujem, njušim budno, pazim, glasno pitam. Tu je cvijeće i leptiri, puževi i sivi miš, pod zelenim vlažnim listom moja je kućica. Joj, kako li je velik. Uopće mu ne vidim kraja. I koliko nebodera. Dođi sa mnom u šetnju gradom. Nećemo se izgubiti. Pogledajmo dječje igralište. Sasvim je blizu. Ravno i lijevo. Dođi. To je dječje igralište. Na dječjem igralištu su sprave za igranje. Zato je ovdje uvijek puno djece. Tu ćeš brzo upoznati nove prijatelje. A sada idem pogledati i u park. Aha, samo ravno i tamo smo. I ovdje je lijepo, ali ovdje nema nikakvih ljuljački. To je park. Park je zeleni dio grada. To je mjesto za šetnje i predah. Možeš sresti vjevericu i slušati ptičice. Čuješ li ih? Sada krenimo na tržnicu. Samo moramo preko ceste. Poželjela sam jabuku. To je tržnica. Ovdje prodaju voće i povrće. Svježe voće i povrće ima puno vitamina. Kako je dobro! To su prijevozna sredstva. Autobus može voziti puno ljudi, auto najviše 5, a na biciklu se može voziti samo jedan. Da, jupi! Idemo autobusom.
Kako li je ovo udobno? Vozimo se u autobusu. Jupi, jupi! To je jednostavno prekrasno. Joj, skoro sam zaboravila. Moram poslati pismo. Pošta je pored banke i trgovine. Pođimo. To je pošta. U pošti primaju pakete, pisma i razglednice. Pismo možeš predati i u žutu kutiju koju nazivamo sandučić. Tako, predano. O, kako je visoko. Neboderi su visoke zgrade. Visoke sve do neba. Krenemo na vrh nebodera. S njega ćemo lijepo vidjeti cijeli grad. Hej ti, vidiš li me? Ovdje sam. Wow, kako je lijepo. Sjećaš li se gdje smo sve danas bili? Na igralištu, u parku, pa na tržnici. Predali smo pismo i bili na vrhu nebodera. Grad, grad, obećaj ti, dosadno ti nikad neće biti. Doviđenja, prijatelji. Vidimo se uskoro. Dobro jutro, ja sam Tina, po cijeli dan istražujem. Gledam, dodirujem, njušim, budno, pazim, glasno.